Pa vidi tamo, pa nam spis play prvi. Sen. Ej. Alo. Kaj već hoći? Mora prva, odmah nije ovo vidi. Treća je bilo na nas. Danas. Uvijek, koga će danas odrasti? Danas treba. Božić u Širokom 2014. godine. Nalazimo se ispred sjedišta tvrtke Lijanovići ovdje u Širokom Brijegu na Visokoj Glavici. Bar donedavno se tako ova firma zvala, sad u posljednje vrijeme čujemo razno razna nazivlja iste firme. Radnici se ovdje okupili već nekoliko dana, njih stotinjak koji dolaze u smjenama i stalno tu provode dane i noći očekujući svoje zarađene plaće. Plaće su se nagomilale, ljudi imaju poveći broj plaća za naplatiti, međutim, kakva je sada situacija, izgleda da na vidiku nema rješenja kako i odakle sve to naplatiti. No, u svemu više će nam reći gospodin Ivan Grbešić, jedan od djelatnika ove firme i jedan od ljudi koji ovdje svakodnevno provode posljednje dane. Ja, dobro što rekli, to znači jedna firma Lijanović i sad je desetak firmi, najam, podnajam i takve stvari. Glavno, naš osnovni zahtjev su naša potraživanja plaća i doprinosa. Ništa više. Mi samo ovdje tražimo plaće svoje i da idemo kući. Nije nikom do smrzavanja, ovakvo temperaturi, ovakvo počinje. Ali eto, prisilni smo to raditi. O kolikom broju plaća se konkretno radi? Pa zavisi od djelatnika do djelatnika, od jedan, mislim da je najveći broj, jedan djelatnik ima 22 plaće, a imaju 4, 2, 10, 15, zavisi. Neko, 5000 neko. Što vam kažu vlasnici firme? Pa ništa, u biti nam se ne obraćaju. Nikako, ne obraćaju se, samo preko puta medija. Neke priče na bloze koje ja ne bi komentirao, nema smisla. Tipa evo da prozivaju između ostalog upravu za indirektno porezivanje, kako nisu naplatiti TV, što očekuju da bi vama dali... Takve stvari. To nas ne zanima. Mi smo radili i zaradili svoje plaće. Mi nemamo ništa, nikakve veze ni sa plaćanjem poreza, ni s naplatom poreza, ni povratom poreza. Znači mi stoji, nemamo ništa. To su njihove stvari. Upravo radila i njihovi vlasnici. On očekuje, neko očekuje. Kad očeka to neki uzme sebi, ne smo tražili novce. Godine isplati naše novce koje smo zaradili. To godina se gomila. Nije to od juče, to se godina gomila. 3-4 godine. Dobro, evo koliko nam je poznato, svi ovi pogoni zgrada uprave, sve ovdje što se nalazi je već odavno pod hipotekom, navodno je to banka preuzela, novi vlasnik je tu, kako se čuje u javnosti, već došao, u biti tek treba doći sa svojim ljudima, ali je na papiru novi vlasnik, kako dalje se vi s time možete doći? Ali nije, kako ja znam, vlasnik nije, vlasnik svi dalje Lijanović će biti. I to 66% Jerko, 34% Slava. Oni su vlasnici objekta. Oni samo daju ovo najem. Odnosno, ovaj zadnji vlasnik, ovaj zadnji koji bi htio raditi ovdje, je to pod najem. Uzima od Alpermita pod najem. Sad otvara firmu Asijeva i ovdje. Tu je sjedište za sve ove ostale. To je znači, gospodin iz Turske. Je. Sadik iz Turske. Mi nemamo ništa pred gospodinom. Mi smo rekli gospodinu. Samo i on da nam se ne obraćava. Mi smo rekli, naplati naša potraživanja, vi radite slobodno. Nemamo ništa proti njega. Neko on dovede koga hoće, nek radi kući. Znači vi ne tražite da ostanete ovdje, da nastavite ne. Raditi ono što ste ne, radili, samo da vam se isplati ono što ste zaradili. Ne, samo plaćeno. Ja sam neću krenuti. Samo nek isplati moje novce, ja do djena, nikad ovo neće biti više. To ste mi svega me, koštalo me živac, za svega. Koliko već traju prosjedi, koliko ima da se okupio? Evo, 10 dana. Desetak dana, noć dana. I ovdje ste i za Božić, možda i za Novu godinu. Još pravimo raspored za Božić. Tijekom včerašnjeg dana ovdje smo imali situaciju na sjednici općinskog vijeća, jedan vijećnik Narodne stranke radi za boljitak, čini mi se Krešimir Šakić putio je jedan apel, da tako kažem, općinskim vlastima da se vama ovdje
radnicima tvrtke Alijanović isplati u nekom obliku božićnice iznos od 500 maraka. Isto tako u županiji je zasjedala skupština, tamošnji zastupnik Slobodan Tomić, da se s njihove strane isplati nekih 1000 maraka. Što o tome kažete? Očekujete li neku pomoć od lokalnih vlasti? To su gluposti. Mi ne očekujemo ovdje milostinje. Ja nisam osoban, ni to ću, niti je tražim. Ne treba milostinje. Sam tražim svoje zarađene novce. Nisam je zaradio ni u općini, ni u županiji, nego ovdje. Ovo je privatni krc. I krvavo je zaradio. Mi zaradili smo kod njega novce, a ne ni u županiji, ni u općini. Ne zanima me, ta mi vrsa... Ja iskrivete ti! Dobro, mi vam u svakom slučaju želimo da dalje evo ustajete u svojoj borbi i da se napokon ovaj problem riješi. Ne znam jeste li nastojali ili pokušali angažirati odvjetnika na sve ovo. Pa ja sam pričao s odvjetnikom, pričao sam s odvjetnikom. Nije sporno da ćemo dobiti, sporno je kako naplatiti. Naplatiti od fantomskih firmi. Znači neki od ovih vlasnika ove firmi ima kariolu, neko kozu, neko lopotu. Biti je stvarni vlasnik, znaš što je to, znam, ti se na grani, koji za svega to vodi. Onda lopatu i kariolu u ruke, pa urapit će na pijat. To će tako, eto, s lopatom i kariolom jednom kozu moglo bi to onda eventualno uzeti od ovih svih vlasnika ovdje što vidite ovdje. Eto, to je to, što s toga tiče. Ništa, još jednom hvala evo na razgovoru i svakog. Vam hvala puno i hvala svim medijima na praćenju. Jer stvarno sam dobro popraćen i bolje bi da to nastavite raditi. Bar tu podršku dobiti.